Pozdrav ekipa, moje ime je Baro i danas ću vam predstaviti novo iznenađenje koje je Sportadrija pripremila za sve ljubitelje videoigara u regiji. U protekle 4 godine organizirali smo ni manje ni više nego 60 CSGO turnira u sklopu Adria Challenge-a. Prvi turnir odigran je davne 2016. godine, a prošle godine odlučili smo ga vratiti na velika vrata te nastaviti tradiciju. Nije bilo puno kupova u prošloj godini, ali zato je to bilo savršeno zagrijavanje za ono što nas čeka u 2021. Uz dobri stari CSGO svoje vještine moći ćete pokazati u još 3 dodatne igre. Mobilni hit Brawl Stars, Riotovu pucačinu Valorant te FIFA 21. No kako već imamo dovoljno natjecanja u Ultimate Teamu u FIFA, odlučili smo ovoga puta priliku dati igračima u Pro Clubsu da i oni mogu pokazati šta znaju na velikoj sceni. Naravno, kao i do sada, u izazovu mogu sudjelovati igrači koji žive u ili imaju državljanstvo jedne od 8 država Adria regije. S tim da ćete moći u svojim ekipama prošvecati i pokojeg stranca, ali koliko točno stranaca po ekipi u kojoj igri ćete moći prošvercati, možete pročitati u našim pravilima. Naravno da mi ovo sve igramo zato što nam je jako zabavno, ali još je zabavnije kada se na kraju mogu zaraditi nekakvi novci. A po sezoni bit će budžet od 400 eura, odnosno 100 eura po igri minimalno, što znači da će se moći zaraditi i nešto više od toga. Koliko točno i kako, doći ćemo i do toga vrlo skoro. E sada, kada smo se riješili formalnosti, sigurno se pitate i kako se možete kvalificirati za izazov. Pa kvalifikacije su u stvari vrlo jednostavne. Svaka igra će u sezoni imati 4 kvalifikacijska kupa. U svakom kvalifikacijskom kupu top 8 ekipa će ovisno o plasmanu dobivati i bodove. Svaka igra će se igrati svaki tjedan na jedan određen dan, tako da naravno obratite pozornost na raspored kojim će se igrati i dobro ga zapamtite jer svaki tjedan će biti isti, tako da imate točnu rutinu šta radite koji dan u tjednu. Nakon 4 kvalifikacijska kupa kroz tih mjesec dana zbrojit će se svi bodovi te ćemo dobiti jednu najbolju ekipu kroz sva 4 kupa. Ta najbolja ekipa postaje naš izazivač, a izazivač će nakon toga u noći duela igrati meč protiv aktualnog prvaka gdje će se boriti za tu poziciju prvaka. A prva noć duela održat će se već 2.3. s početkom od 19 sati. A kako nemamo trenutno kvalifikacijske kupove, tako smo za tu prvu noć duela odlučili pozvati najbolje ekipe iz regije. Čim oni postanu prvaci, krećemo sa kvalifikacijskim kupovima, vi se možete prijaviti i postati izazivač. E sada idemo dalje, ono kada sam spomenuo da možete osvojiti više od 100 eura. Kako možete osvojiti više od 100 eura? Tako što obranite naslov. Dakle, branitelji naslova dobivaju određene bonuse. Svaki puta kada se obrani naslov, naravno to su kada se postaje prvak za redom, dakle svaki puta kada se obrani naslov dobije se 50 eura više nego što se dobilo prošloga puta. Dakle, za prvo osvajanje titule prvaka dobijete 100 eura, idući puta postajete prvaci, dakle branite naslov, dobijete 150 eura, pa 200 eura i onda maksimalnih 250 eura. Svaku sezonu nakon toga, ako ponovno branite naslov, dobijate po 250 eura i naravno bitno je spomenuti da ekipa koja uspije pobijediti tim koji je 3 puta više za redom bio prvak dobiva i na onih 100 eura koje dobivaju, znači što su postali po prvi puta prvaci, dobivaju i 50 eura bonusa zato što su skinuli eto prvaka koji je bio do tada jednostavno nepobjediv. A sve to i ne bi bilo toliko zabavno kada ne bi imali streamove mečeva. Streamove mečeva ćemo naravno imati, a kroz sve 4 igre pratit će vas naši ugodni, dobro znani glasovi eSport Adria. Ja sam Baro, ovaj prvi na slici, ovaj najljepši. Uz mene ćete imati priliku čuti Jurića, Anakina, Bašija i Koru, ali nemojte biti iznenađeni ako još pokoje lice iz regije dođe s nama komentirati mečeve. Dragi ljudi, izazov je stigao, a moje pitanje za vas je, jeste li spremni?